Nadasve velika i dragocjena obećanja 23. veljače Klonulo je tijelo moje i srce moje Bog je stijena srca mojega I baština moja do vijeka Psalm 73. 26. Stih. Komentar U razdobljima teških iskušenja Tama može zaista toliko utonuti na dušu kao u slučaju našeg dragog gospodina, kao da su se gotovo prigušile sve zvijezde nade. Ipak, ako se poput gospodina držimo sve moćne mišice jehovine i ponizno kažemo ali neka ne bude moja volja nego tvoja, njegova će milost uvijek biti dovoljna i s psalmistom mi možemo reći klonulo je tijelo moje i srce moje. Bog je stijena srca mojega i baština moja do vijeka. I s gospodinom naša će srca odgovoriti čaša koju mi je dao otac moj, zar je neću piti? Ponovno čitamo tekst. Klonulo je tijelo moje i srce moje. Bog je stijena srca mojega i baština moja do vijeka. Psalam 73. 26. stih